Poštovani gledalci, dobro večer. Za one koji uživaju u sunčanom vremenu, lijepe vijesti. Sutra u cijeloj zemlji možemo očekivati toplo vrijeme i duže sunčane periode. Vjetar slab do umjeren, povremeno i pojačan južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na jugu zemlje do 20, a najviša dnevna do 32 stepena Celzijusa. Ponedjeljak prije podne sunčano, tokom dana na oblačenje sa kišom, ali će temperature i dalje biti ugodne. Slično vrijeme i u utorak. U srijedu se predviđa sunčano i bez padavina. Toliko o vremenskim prilikama u našoj zemlji. Ugodan ostatak vikenda. Doviđenja.